Mjesto Starci kod Starog Petrovog Sela, koje po zadnjem popisu ima tek 4 stanovnika, ponovno su na jedan dan postali rok pozornica. Više od 1000 posjetitelja došlo je kako bi bili dio festivala Rok Starci 2013. U ovim težim, malo težim svjetskim vremenima teško je odvojiti nekakvu kunu više, jer nam je teško dovesti atraktivne izvođače. Recimo, počeli smo već prije 2 godine kad su Riječke Amfasi bili jedno od naših poznatijih srednjih imena i zahvaljujemo puno našim brodskim bendovima kojih ima vrlo kvalitetnih, od nekih koji su svirali ovdje, blues, bendovi i tako dalje. Međutim, teško je uopće uklopiti u tu cijenu nekoga da ulaz ostane dalje besplatan, da ljudi se spontano osjećaju kao ne da su goste, nego kao domaćini. Zapravo ovo je na neki način slavonski Woodstock, već sam rekao to više puta. Jedino što u Woodstocku je bilo blato, kod nas je uvijek suho. Nadam se da će tako dalje ostati. Prvi puta u 13 godina ovo je događanje zaslužilo i službeno titulu međunarodnog. Glavni gosti naime stigli su iz glavnog grada susjedne Srbije. To je Queen Real Tribute Band, koji je nakon nastupa na Motorijadi 2012. ponovno pokazao zašto nosi titulu jednog od najboljih interpretatora slavnih Queenovaca. Bukvalno je kao pozorišna predstava. I onda je to meni kao neka musical. Ja moram, ja nekako uđem, gledam da uđem što je moguće više u lik Freddie Mercurya i onda nekako ne gledam to sa te strane da je to nekako imitacija ili ne znam, pokušaj da budemo nešto mi posebno u odnosu na Queen, ali pošto je pozorišno sve, onda to znači da to jeste neka uloga, ali je kroz moj organizam, duševni i duhovni, onda ja ću tu uvek dati deo sebe, a opet ću gledati da ta uloga u tom filmu ili pozorišnoj predstavi bude zadovoljna. Izvrsne interpretacije, energija i scenski nastup koji je bend godinama nadograđivao, proslavili su ga diljem jugoistočne Europe, a nastupali su i dalje, primjerice svirali turneju i po Brazilu. Meni je divno, a ja mislim da i njima isto super. Od ovih homoseksualaca nisam još bažao, mada uvijek postoji prvi put. Uz ovaj prvoklasni cover band iz Sarajeva u Starce stigao i Muris Varajić. Zašto ga nazivaju jednim od najvećih gitarista ovih prostora, pokazao je na pozornici. Kaže, mislim nekada mi je mnogo ljepše svira za 200 ljudi odabrani koji te slušaju nego za 20-30 hiljada, od koji te 20-30 godina sluša, ostali ne baš. I obično je isto sve to, ako se neka ona osnovna ovdje žica pogodi, ljudi jednako najbolju mag, da se ne samo ovdje u ex-jugi, nego svugdje na svijetu. Mislim da je u principu ista publika ono što ljudi dotiče, svugdje dotiče. Muris Varajić u Starcima je odsvirao i otpjevao brojne rock klasike, te ostavio mnoge ljubitelje roka bez daha svojim nastupom. Mnoge su pozitivno iznenadili i Brodski krokodili, bend domaćih glazbenika različitih godina i senzibiliteta. Čast nam je što smo pozvani da nastupimo na ovom događaju i mislim da bi trebalo biti više takvih događaja u regiji, ali definitivno ovo je jedna odlična stvar. Baš mi je zanimljivo ovako što je izvan grada i svega i nekako drugčije ugođaj nego na ostalim ovakvim događajima i eto, sviđa mi se baš. Kako rock sviraju i pjevaju dame pokazao je zagrebačko-pleternički band The Rock Flock, gdje su dvije basistice i pjevačice, sestre Tina i Ana. Počeli su se snimat bendovi ženske u Hrvatskoj, što je nešto nemoguće. Ja sam oduševljena s tom scenom i podržavam ju najviše što mogu. Rock Starci u svom 13. nastavku još su jednom opravdali sva očekivanja. Pa ništa, zadovoljan sam. Priroda, pive, kobase. Pa šta da kažem, odlično. Festival je na razini Europe, kako je to danas pomodno, i mislim da strani turisti dođu, ne bi imali prigovora. Meni se sviđa, zato što sam rođen i drago mi je da hoću uvijek ovdje. Fascinantno i vrlo pohvalno i mislim da bi to trebalo i na drugim mjestima tako, kao i ovdje i u ovoj općini, prema tome sve pohvale.
Organizacija ove priče sve zahtjevniji posao, no za mlade entuzijaste čini se svake godine iznova izazov kako dići ljestvicu sve više. Uspjeli su i ove godine, pa za sljedeću doista neće biti lako.